U sudu Bosne i Hercegovine održano je ročište o određivanju jednomjesečnog pritvora koje je tužilaštvo BiH zatražilo za 7 osoba uhapšenih u okviru policijske akcije Svjetlost u Gornjoj Maoči. Čeka se odluka suda Bosne i Hercegovine. S lizicama na rukama i smiješkom na licu uhićena vehabijska skupina pojavila se danas pred sudcem suda BiH Darkom Samardžićem. Nepoštivanje institucija pokazali su i u sudnici, ne ustajući prilikom dolaska sudca. Tužiteljstvo je ostalo pri prijedlogu određivanja jednomjesečnog pritvora zbog postojanja sumnje da bi ove osobe puštanjem na slobodu utjecale na eventualne svjedoke, postale nedostupne organima gonjenja, osobito zbog toga jer su osumnjičeni prijavili mjesto boravka u više gradova BiH, a ne u Gornjoj Maoči. I dalje ostajemo pri našem prijedlogu za određivanje pritvora prema svim osumnjičenima. Neki od osumnjičenih su u iskazu tužitelju detaljno iznijeli svoju obranu, iznijeli neke također detalje koje moramo dodatno provjeriti. U tužiteljstvu rade punom parom, oduzetu opremu treba pregledati i obaviti balističko vještačenje pronađenog naoružanja, ali i provjeriti otkud dolazi pronađeni novac u stranoj valuti. 4 od 7 osumnjičenih prilikom istupa prve riječi u sudnici izgovorili su na arapskom jeziku. 7 i njihovi odvjetnici odbacili su sve navode tužiteljstva i zatražili puštanje na slobodu. Smatramo da pravna osnov sumnje, a nije ponudilo nijedan dokaz za razloge za određivanje mjere pritvora po svim osnovama kako to predviđa krivični zakon Bosne i Hercegovine i ZKP Bosne i Hercegovine. Prvo osumnjičeni Nusret Imamović, koji se, kako neslužbeno doznajemo, protivio da ga zastupa odvjetnica, kazao je da se sve ovo događa zbog islamofobije u Europi i BiH, dok je Merced Čekić iskazao neprihvatanje činjenica da se zakoni BiH odnose i na njega, uporno izgovarajući baš zakon. Uhićena vehabijska skupina, među ostalim osumnjičena je za kazneno djelo udruživanja u zločinačku organizaciju u svezi sa kaznenim djelima napad na ustavno ustrojstvo BiH, ugrožavanje cjelovitosti državnog područja, izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora ili netrpeljivo i nedozvoljeno držanje oružja ili eksplozivnih tvari. Svoju odluku sud mora donijeti najkasnije do sutra, do 9:30.